Naša intencija je da promoviramo kulturu volontiranja. Da imamo, evo, danas baš ovo što snimate, subotu koju želimo da postane dan za grad, gdje bi svački stanovnik grada Šibenika, bez obzira na godine, volontirao barem 3 sata. Kako se zovete? Boris Kroz. Zbog čega ste ovdje došli? Pa, evo ovako. Uređujemo, znači, našu tvrđavu, Sveti Ivan, to je prva tvrđava koju uređujemo. Zašto smo došli? Vidite sami. Da bi je, znači, napravili pristupačnijom, da bi je, znači, napravili puno ljepšom za boravak, znači, svih ljudi, i starijih, i mlađih, i djece. Jutro svima. Ja bih se prezentirao, ja sam inače ovdje iz Šibenika, ime mi je cijenjeno Jere Labura. Zašto ste došli ovdje? Pa došao sam ovako, sad se osjećam kao mlad, pa sam došao malo pomoći mladima na poslu. Facebook in the sky, sve od me. Kako se zovete? Srećko Vlahov. Bog čega ste ovdje došli? Ovdje volontiram svake subote. Što inače radite kad ne radite ovdje? Kad ne radim ovdje, onda sam kod kuće. Ne radim ništa, zato upravo i dolazim tu da se malo rekreiram i ujedno napravim neki koristan posao za zajednicu. Čovjek rodi u gradu kao što je Šibenik, onda nije ni čudo kada poželi da njegov grad bude grad djece. Po tim podrazumijevan, ne djeca u godinama mala, vrtići, osnovna škola, nego ono što djeca nose, to su otvorenost, spontanost, kreativnost, maštovitost, sve što vrijednosti koje mi kao odrasli polako izgubimo. Eto, to je grad djece. Hvala ti lipa!